Potom kaže uzvišeni Allah azza džalla: "El hakku min rabbike fala takunanna min al mumtarin." Istina od gospodara tvoga, pa nemoj biti od onih koji sumnjaju. Istina je od gospodara tvoga. Ovdje opet je došlo el hak. Pa kakva je razlika između ovoga el hak, ove istine i prve istine? Ova druga istina je općenita. Sve što je od gospodara tvoga, to je istina. Tako. Sve što je došlo, istina je. A prva se odnosi ili na poslanika, salame, po ispravnijem mišljenju, ili eventualno na promjenu kible. Pa je ista riječ došla, ali se znači odnosi na različite, znači imaju različite znači, značenja. I nemoj biti od onih koji sumnjaju. Ovo je opet govor usmjeren poslaniku, salame, odnosi se na njegov šta? Na njegov, jer ne može, poslanik ne može sumnjati ono što mu biva objavljivan. Ne može poslanik znači sumnjati u...